Evo, gospodine Knezoviću, dobili ste puno povjerenje Skupštine, na čelu ste sada i dalje, ostajete predsjednik Skupštine. Evo, koji su koraci kluba, što je usvojeno na današnjoj Skupštini, koji je cilj kluba, kojim smjeru će klub ići? Evo, prije svega, hvala vam na interesovanju. Hvala ljudima koji su u meni ponovno prepoznali osobu koja će stajati na čelu Skupštine nogometnog kluba Široki Brijeg. Znamo da je Skupština najviše zakonodavno tijelo, bez obzira radilo se o gospodarskom društvu, sportskom kolektivu itd. I između ostalog, mi smo zadnjih dana razgovarali s ljudima koji pomažu klub već duže vrijeme, bilo da se radi o predstavnicima javnog sektora institucija, bilo privatnog sektora naših gospodarstvenika koji nesebično već duže vrijeme pomažu nogometni klub Široki Brijeg, išli smo u smjeru jedne reorganizacije. Dakle, dosadašnje funkcioniranje kluba bilo je na način da je na vrhu, naravno, skupština, imali smo upravni odbor koji je brojao 11 članova, zatim upravu, i s obzirom da je većini članova istekao mandat, mi smo išli u pripremu i organiziranje izborne skupštine. Kažem, dogodila je se jedna novina da bi relaksirali jednostavno funkcioniranje i ljude koji prije svega iz gospodarskog sektora žele pomagati klubu, ali zbog svojih obveza jednostavno nisu u situaciji da budu na raspolaganju klubu od 0 do 24 sata. Tako smo gledali primjere klubova koji djeluju na području Bosne i Hercegovine, ali i susjedne Hrvatske. Vodili smo se velikom četvorkom i došli do ideje da jednostavno preslikamo ono što je dobro, kako radi Dinamo, Hajduk, Rijeka i Osijek, da imamo skupštinu kluba, da imamo nadzorni odbor i da imamo upravu kluba gdje će direktor, budući direktor, o to ćemo nešto kasnije, i ostala dva člana uprave, hoće li to biti sportski direktor ili glavni tajnik ili kasnije biti prošireno sa još nekim ljudima, mislim da bi bilo prije svega poželjno da sutra u klubu imamo i čovjeka za marketing, direktora marketinga, direktora pravnih poslova i tako dalje. Išli smo u tom dijelu i imenovali smo nadzorni odbor gdje sjede ljudi koji uživaju povjerenje, bilo da se radilo o predstavnicima civilne vlasti, dakle predstavnicima institucija, gdje će u nadzornom odboru biti dojučerašnji predsjednik uprave, predsjednik kluba i naš gradonačelnik gospodin Kraljević, predstavnici Elektroprivrede, predstavnik županije i predstavnici, neću kazati naša četiri velika sponzora, ali ću kazati predstavnici sponzora i tako dalje. Dakle, njih sedam činit će nadzorni odbor koji će podnositi naravno izvješće skupštini kluba, a ispod njih će biti uprava kluba i dali smo na kraju krajeva i zadaću da u što skorijem roku, najkasnije do 90 dana, nadzorni odbor po ovlaštenju skupštine provede natječajnu proceduru gdje ćemo izabrati najbolje ljude koji će biti na raspolaganju klubu, biti pravi profesionalci i raditi za klub od 0 do 24 sata i na kraju krajeva za taj posao biti adekvatno nagrađen, to je isplaćen. Jeste li raspravljali o financijskoj situaciji u klubu? Jesu li neki zvučni sponzori došli ili financijska konstrukcija kluba malo popravljena? Tako je, razgovarali smo i o financijskom izvješću za 2021. godinu. Treba znati, javnost to zna, vi također, da je Široki Brijeg prošle sezone igrao Europu. To za sobom vuče odrađeni financijski kolač. Nažalost, još uvijek ja osobno i ljudi u klubu žalimo za ispuštenom prigodom prošle sezone kada smo jednostavno na milimetar bili od prolaska gdje je bilo zagarantirano dodatnih 300.000 eura. Ostali smo bez tih novaca i iza nas je jedna, da se ne lažemo, turbulentna sezona koju smo ipak prebrodili, nismo uspjeli izboriti Europu, nažalost, iako smo u jednom trenutku bili na dvije fronte blizu tom cilju, ali da se ne lažemo, financijska situacija učinila je svoje, nismo uspjeli uhvatiti priključak korak za klubovima, neću kazati organiziranijim, ali klubovima koji za sebe imaju potporu, sudit ću se kazati, i politike i velikih sponzora,
a da se ne lažemo, tu su dva kluba na čelu kojih su individualno jake fizičke osobe od Tuzla Citya pa sada i Sarajeva, Veleža i tako dalje. Nismo uspjeli, nije smak svijeta, Široki Brijeg je opstao i bit će ponovo, ja sam uvjeren, ovaj večerašnji skup ljudi iz gospodarstva i javnog sektora daje nam za pravo da pošaljem poruku svim vjernim istinskim navijačima, simpatizerima nogometnog kluba Široki Brijeg da dolaze bolji dani. Evo, vidjeli ste ovih dana jedan veliki planetarno poznat brend, naš sponzor, se ponovo vratio, riječ je o tvrtci Feal. Ja neću izličati večeras, ali bit ćete upoznati u narednih dana još nekoliko velikih sponzora, ne samo za grad Široki Brijeg, već i šire, ulaze u klub, tako da, evo, ja sam uvjeren i kao predsjednik skupštine, čovjek koji živim od 0 do 24, pored svih svojih obveza, još, nemojte mi zamjeriti, moram zbog javnosti i dijela javnosti kazati da ovo je meni treći mandat na čelu skupštine, u prethodna dva, tako će biti i u ovome, i dok budem tu, znači svoju ulogu, bilo predsjednika skupštine, bilo koju drugu ulogu, obnašam volonterski, bez ikakve naknade, jer osjećam potrebu da zahvalim ljudima koji su mi omogućili da obnašam poziciju u politici i na neki način imam obvezu i odgovornost vratiti nešto zajednici, odnosno klubu za koji živim i navijam više od 20 godina. Je li dogovoren neki malo dalji cilj, dugoročni cilj kluba, jel su i dalje ambicije, sami vrh lige i borba za Europu? Apsolutno. Ja moram kazati ovdje jednu velika stvar. To je prva velika stvar u ovoj, neću kazati, novoj epohi nogometnog kluba Široki Brijeg, dovođenje proslavljenog trenera, ne samo Širokog Brijega, već i šire, Ivice Barbarića. Čovjek je u možda najtežem trenutku otkako je klub na ovoj razini, otkako igra zajedničku Premier ligu, prihvatio ulogu da bude na čelu nogometnog kluba Široki Brijeg kao trener i ja mu ovom prigodom iznimno zahvaljujem i želim mu svu sreću u daljem radu. Znači, uprava kluba, budući nadzorni odbor, skupština kluba je čvrsto stala iza njega, iza ovog projekta i njega i njegovog stožera. I ja sam uvjeren da je to jedan veliki iskorak i ja mogu ovom prilikom obećati i svim našim vjernim navijačima da za Široki Brijeg dolaze bolji dani i da će Široki Brijeg ponovno igrati značajnu ulogu kada su u pitanju raspored pozicija koje vode u jedno od evropskih nogometnih natjecanja. Nije jedno pitanje ovako tehničke naravi, više s naše strane. Sjednica je bila zatvorena za javnost, novinarima nije bilo dopušteno ni uzeti, evo, poslikati uvodne kadrove, zaštitari su bili na vratima angažirani, zbog čega je to tako bilo? Pa nema nekog razloga, jednostavno zbog ove situacije u kojoj se nalazi nogometni klub Široki Brijeg. Ja i razumijem naše vjerne navijače koji su zabrinuti za budućnost nogometnog kluba Široki Brijeg. Događalo se nekih ispada gdje je najveća šteta, najveći gubitak je za nogometni klub Široki Brijeg. Mi smo, samo zahvaljujući zadnjem izgredu protiv Sarajeva, kada smo imali dobivenu utakmicu i malte ne od gotovine napravili resiju, ponovo lobiranjima i niz drugih radnji mi smo uspjeli da rezultatski dobijemo tu utakmicu, ali financijska šteta je napravljena. Dakle, mi 4 utakmice igramo bez publike, nova je sezona, nova ekipa, novi stručni stožar, 4 utakmice, evo uzmite sami, Široki Brijeg u prosjeku prati 1500 gledatelja puta 5 ili 10 konvertibilnih maraka, to je zaista značajan financijski kolač za nogometni klub Široki Brijeg u ovom trenutku. Ne da smo se mi bojali možda neke reakcije navijača, ne, nego upravo zbog ove situacije u kojoj se nalazimo i ove pozitivne priče koju gradimo i s navijačima, i s gospodarstvenicima, svim ljudima koji žele na bilo koji način pomoći klubu, žele smo na neki način biti izolirani, da napravimo zaista večeras pravu priču, a napravili smo je, to ćete se uvjeriti u idućih nekoliko dana, da jednostavno u miri, u tišini napravimo ono što je najbolje za nogometni klub Široki Brijeg, ne nekog pojedinca. A recite mi, ova javni natječaj što će biti raspisan za ove tri funkcije, znate li već neke uvjete koje osoba mora ispunjavati, je li to definirano? Znači, visoko kvalificirana osoba broj 1. To je teško u natječaju opisati, ali čovjek koji voli prije svega sport,
a da se ne lažemo, i klub Široki Brijeg. Mislim da u Širokom Brijegu ima takvih ljudi, treba im dati apsolutnu potporu i prigodu, jer ja sam dobio prigodu i u politici, nek svako tumači, jesam li opravdan na pravi način, ja smatram da jesam. Dobio sam prigodu u sportu, kažem vam, 20 godina sam s kluba, na račun kluba, što bi rekli, nisam popio kavu. Mislim da sam puno dao i mogu još više, i ja ću činiti sve da sebe i svo svoje iskustvo, bilo političko, sportsko, dam tom klubu, jer ovaj grad, ovaj klub to zaslužuje. Ne samo od mene, nego i svih nas koji na bilo koji način možemo pomoći.